Evo, čuli smo upravo, odustaje se od Pelješkog mosta, to će vjerojatno biti pravi šok za Juru Radića i njegov IGH, te Željka Žderića i njegov konstruktor. Osim što su projektanti i izvođači radova vrijedni gotovo milijardu eura, došli smo do dokumenata koji bacaju novo svjetlo na uporno inzistiranje da se Pelješki most mora graditi unatoč recesiji, nestašici i dramatičnom stanju proračuna. Preko tvrtke Profectus, Vičenca Blagajića, IGH i konstruktor suvlasnici su milijuna četvornih metara zemljišta na Pelješcu i okolici. Mnoge je začudilo kako je neki dan upravo glavni projektant Pelješkog mosta najavio nastavak njegove gradnje. Mi smo svjesni da će gospodarska kriza dovesti do tog da se neke investicije usporavaju, pa da se i Pelješki most neće graditi 4 godine nego eventualno 6. Važnost opstanka tog projekta beskompromisno je podupirao i bivši premijer, iako je već mjesecima bilo jasno da kriza ozbiljno nagriza državne financije. Zašto se toliko uporno inzistiralo na projektu? Prvi čovjek borbe protiv korupcije u Saboru drži da se odgovor krije u dokumentaciji koja je doprla i do njegovog saborskog vijeća. U ovom slučaju dvije vodeće hrvatske tvrtke koje se bave gradnjom su, zahvaljujući povlaštenim informacijama, povoljno preko posrednika kupovali zemljište na Pelješcu i na taj način žele ostvariti milijunsku korist, a da pri tome u svemu tome najveću ulogu je imala država koja im je dala tu informaciju kojim koridorom će ići autocesta. Glavni izvođači radova na Pelješkom mostu su IGH i konstruktor, tvrtke koje o koridorima i rokovima gradnje vjerojatno znaju sve. Problem je u tome što su iste tvrtke odnedavno suvlasnici poduzeća koje već godinama na tom istom području kupuje zemlju od mještana. To ne osporava niti njihov poslovni partner, no tvrdi njihovim zemljištem ne prolazi autocesta. Projekat niti je blizu mosta, niti ima veze sa Pelješkim mostom, što sada nekakve insinuacije postoje. Međutim, isto tako moram biti iskren i kazati da jedan manji dio naših parcela koje smo kupili u susjedstvu je sada na području gdje će proći brza cesta, odnosno spojna cesta za autocestu. Garantiram da ćemo taj mali dio zemljišta koji se nalazi na području gdje će proći cesta pokloniti Republici Hrvatskoj. Kupljena zemljišta, tvrdi Blagajić, ne misle prodavati, iako im je cijena zbog gradnje mosta već porasla. Umjesto prodaje razvija će turizam i dalje s konstruktorom i tvrtkom IGH. Moja želja od prvog dana je bila da napravimo hrvatski san sa hrvatskim tvrtkama. I ako je konstruktor najveća građevinska firma u regiji, što je, a IGH najveća projektanta u regiji, zar nije očito da se upravo sa njima krene u realizaciju projekta. Blagajićeva tvrtka u Dubrovačkom primorju posjeduje najmanje 2 milijuna četvornih metara kamenjara i šikare, a prema dokumentima predbilježili su se na kupnju još nekoliko milijuna. Predloženi